U Hrvatskom narodnom kazalištu Varaždin u ponedjeljak 20. veljače održan je županijski lidrano za srednje škole Varaždinske županije u kategoriji dramsko-scenskog izraza. Sve okupljene na početku je pozdravio gospodin Igor Kos, ravnatelj elektrostrojarske škole, koja je ove godine domaćin smotre lidrano. Kreativnost, mašta, stvaranje je jedna univerzalna, ja bih rekao, stvar koju možete onda primijeniti u bilo kojim područjima. Ne mora to samo biti gluma, slikanje i tako dalje. Mislim da je kreativnost nešto što čovjek mora zavoljeti i ljudi koji stvaraju su sretni i zadovoljni ljudi po meni. Pohvalio je sve prijavljene učenike i njihove mentore i zaželio im uspješan nastup te otvorio lidrano. Nakon toga svim sudionicima susreta obratio se gospodin Marin Vučić u ime Varaždinske županije. Što god bilo, pozdrav u ime Varaždinske županije, u ime župana gospodina Štramara. Prekrasno je danas biti ovdje. Lijepo je da se lidrano može održavati u Hrvatskom narodnom kazalištu, zato to daje zaista jednu posebnu notu. Danas su među nama vjerojatno neki budući pošteni i pravedni novinari, prekrasni glumci, odlični pisci. Program ovogodišnjih scenskih nastupa susreta lidrano otvorili su učenici, polaznici Centra izvrsnosti iz hrvatskog jezika, koji su izveli dramski tekst koji su sami napisali, prema dnevničkim zapisima Miroslava Krleže Djetinjstvo u Agramu. U središtu dramske igre Krležina su sjećanja na njegovu baku Varaždinku Tereziju Goričanec. U ulozi malog Krleže nastupio je Jura Ruža, njegovu baku glumila je Lucija Kolarić, kuma je bila Ana Marija Tkalec, a pripovjedačice Fani Solomon i Ana Marija Brđanović. Režiju i rekvizite potpisuje Lucija Dragičević. Su njegove dve kćeri bile kao da su moje, da smo počeli skupa živjeti. Da smo na koncu stali pred oltar, dobili smo još 4 djece. Za 45 let zgubila sam muža i o sveh jedan sam se sama brinula. Pokle su mi 3 anđela k Bogetu prešla još dok su bili čist mali. Nakon toga započeo je službeni natjecateljski dio u kategoriji scenskih nastupa. U kategoriji pojedinačnih vidjeli smo jedan monolog, dok su se ostali učenici natjecali u kazivanju poezije, a nakon toga uslijedila su 2 scenska skupna nastupa. Pjesmu Pabla Nerude, Ljubavna pjesma, izvela je Lucija Ivanek, učenica 2. gimnazije Varaždin. Njezina je mentorica profesorica Jordanka Horvat. Mogla zadržati noć iz Vizdovika i ona nije uzmena. I to je sve. U daljini netko pjeva. U daljini. Moja duša nespokojna. Kažu da vojska ide. Čije su rumene njive? Čiji su prozori na brijegu? Bijelu je mrežu razapeo pauk od kraja na kraj mirisavog borika. Pjesmu Balada prevarenog cvijeća Vesne Parun recitirala je Petra Špoljarić, učenica Medicinske škole Varaždin. Njezina je mentorica profesorica Nataša Sajko. Jedino dijete ima oči. Kao da jebi. Nadamnom se prostire beskrajno modro, plavo nebo i krila velike bijele ptice. U kategoriji pojedinačnih nastupa vidjeli smo monolog Čehovljeve drame Tri sestre, koji nam je izvela Ana Marija Brđanović iz 2. gimnazije Varaždin. Njezina je mentorica profesorica Nevenka Žirovec. Život još za sada nije bio divan. Ušio nas je drač. O kako je to glupo, treba raditi, samo raditi. Mi smo neveseli, gledamo tako mračno na život, jer ne znamo što je to rad. Mi smo djeca ljudi koji su prezirali rad. Tekla je voda snježna. Luka Juričinec, učenik 1. gimnazije Varaždin, recitirao je pjesmu Sergeja Jesenjina, Pjesma o kuji. Njegova je mentorica profesorica Bojana Barlek. Pjesmu Ljube Viznera, Blago veče, recitirala je Tena Hudoletnjak iz Medicinske škole Varaždin, mentorica je profesorica Tihana Šarec. Planuši još jedno, lagano gasiti. Kaje, fiškali, juratuši, pilatuši, vi sina tuš. Već bi jedan put mogli biti kuš!
Pjesmu poznatog ivanečkog pjesnika Franje Hrga, Hristi Antitatum, izveo je Petar Brlek iz Prve gimnazije Varaždin. Njegova je mentorica profesorica Marija Juše. Da ste je mali vi antikristi i kaj je i nija vam dao. A bili bi mu zeli i samoga Kristuša raspetuga. I još bi rekli da ste Kristi antitati. Ili antihristi tati. Vam je sram za tram. Pjesmu Božice Jelušić Ne maram slavu kazivala je Doroteja Žmegač iz Gospodarske škole Varaždin. Njezina je mentorica profesorica Nadica Kolarić-Levatić. Izvedbe svih natjecatelja budno je pratilo stručno povjerenstvo. Gospođa Vlasta Ramljak, državna izbornica, članica ansambla drame Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu, gospođa Jagoda Kralj Novak, vrsna dramska umjetnica Hrvatskog narodnog kazališta Varaždin, gospodin Vlado Krušić, poznati dramski pedagog, Spomenka Dragović, profesorica hrvatskog jezika na Gospodarskoj školi Varaždin i dugogodišnja uspješna mentorica mnogim učenicima u svim kategorijama lidrana, te profesorica hrvatskog jezika i dugogodišnja mentorica učenicima gospođa Marija Kozlović. Glumišna družina Teatron ne nameće vam dnevni meni iz kazališne menze. Nakon pojedinačnih nastupa vidjeli smo zanimljivu, zabavnu i dinamičnu dramsku igru Fričpil, napravljenu prema dramskom tekstu Borisa Senkera. Izvela je poznata dramska družina Teatron iz Prve gimnazije Varaždin, a nastupili su učenici Petar Brlek, Ana Belsar, Luka Juričinec, Nikolina Rohtek, Hana Kunić, Anja Brlek, Marija Hanžek, Ana Pap, Denis Radmanić i Tena Posel. Voditeljica je dramske družine profesorica Bojana Barlek. O kako bijedno odigrane smrti. Dajte i mene, možda budem bolja. Drugi put, dijete. Sad umire glumac. Gojda juči. Beatrice, umire. Već jaki otrov duh mi spodava. Sad pukni srce. Gute Nacht, schön Geist. Na tvrtkom gleman poglašen je stečaj! Više mrtvih nego Tarantina. I ko će sada primiti pljenidbeni nalog? Ha? Bankrot! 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 Doktor po fabrici, najpokorniji sluga, gospodin general guverner. Jan Pličak, javol. Mjenica na $72,000 i 1200 funti. Posjed pod hipotekom prije 2 tjedna. Toliko. No ja, auf Wiedersehen, Herr generaldirektor. Dramska družina druge gimnazije izvela je ulomke iz drame Milana Begovića Bez trećega, a nastupili su učenici Ana Marija Brčanović, Jelena Foršek i Ivan Bobić. Njihova je mentorica profesorica Nevenka Žirovac. Nakon nastupa učenici, mentori i članovi stručnog povjerenstva okupili su se u prostoru scene Rogozz. Članovi povjerenstva ocijenili su nastupe, osvrnuli se na svaku pojedinačnu i na skupne izvedbe i odlučili da će na državni susret otići Petar Brlek iz Prve gimnazije Varaždin, a u kategoriji skupnih nastupa predložen je Fričpil dramske družine Teatron iz Prve gimnazije.